Upravo je završen 8. memorijalni malonogometni turnir Senahid Božić Bolo. Danas je bilo prijavljeno 15 ekipa. Očekivali smo veći broj prijava, ali veoma loše vrijeme u ranim jutarnjim satima, tako da, ali organizator, odnosno udruženje boraca Senahid Božić Bolo i mjesna zajednica su zadovoljni odzivom. Želim da se zahvalim ovim putem, znači prvo Radi Olovu kao medijskom pokrovitelju koji nas prati iz godine u godinu, a moram se zahvaliti institucijama Federalnog ministarstva za boračka pitanja, Ministarstvo za boračka pitanja kantona Sarajevo, Ministarstvo za boračka pitanja Zeničko-Dobojskog kantona i općini Olovo na čijem području se mi nalazimo. Također ima tu i ostali sponzora, ali sada da nabrajam i valjda neću nekoga uvrijediti. Zadovoljan sam sa turnirom. Odziv je bio dobar, znači vrijeme se popravilo, bilo je dosta i posjetilaca, bilo je nekih malo problema tehnički, ali eto sve smo izgledali, hvala Bogu, turnir je završen bez ikakvog incidenta i nadam se da će biti tako i sljedeće godine i pozivam sve ovim putem, znači druga u mjesecu maju je rezervisana za memorijalni turnir Senahid Božić Bolo.